završeni kontrakt. Da Sarajevo je sve više poslovno zainteresirani za ovaj sport i da na kraju krajeva treba malo više forsirati ovaj sport. Da budem dio današnje manifestacije, a još veća mi je čast što ova manifestacija tradicionalno uvijek počne od ovog mjesta. Moramo mi kao studenti biti svjesni da je što se desilo na ovom mjestu historijska borba za slobodu Bosne i Hercegovine i da nikada ne smijemo zaboraviti ono što se desilo ne samo na ovom mjestu nego širom Bosne i Hercegovine. Ovakve manifestacije sprečavaju nas da zaboravimo i mi kao studenti moramo nastaviti ovu tradiciju i nadam se da ćemo u potporu rektorata i tako ministarstva nastaviti ovdje da sjećamo ne samo naše kolegice Svade Dujberović, već i svih drugih žrtava ovog rata u Bosni i Hercegovini. Također želim da kažem da ova manifestacija ne samo od akademskog značaja, bitna je i za sportski značaj. Zašto? Mi smo svjesni da u gradu Sarajevu nemamo dovoljno biciklističkih staza i mi ovim trebamo poslati poruku da su građani Sarajeva itekako zainteresirani za biciklizam i da želimo bolje uslove za ovaj sport. Hvala lijepa.